Danas ćemo pokazati tehnike koje ovdje vježbamo i učimo kako bi se mogli sigurno obraniti od napadača i demoralizirati ga ako smo u takvom trenutku da nismo u mogućnosti pobjeći, nego se zaista moramo braniti. Prva tehnika bi bila ta da napadač uopće da mu ne dopustimo da dođe do nas. Odgurnut ćemo ga nogom. Kreni. Hop. Tako je. U slučaju recimo da je on opet krenuo, ako mogu, opet ću ga odgurnut nogom. Opcija 2, ako vidim da ga ne mogu odgurnut nogom prejak je, krenem ga udarati s rukama, gledam gdje je slab, udaram ga po tijelu ili po glavi, gledam dok protivnik gdje postavlja ruke, ako ih je postavio uopće, jel? Treća tehnika bi bila, ako i te ruke ne upale, kako ga puno zasujem s udarcima i udaram, na to ga udaram koljenom jednom ili više puta i udaljavam se toliko da protivnik postane demoraliziran i da ja mogu sigurno poći svojim putem. Tako, idemo tebe. To, gurni me. Tako, bravo. Evo druga tehnika koju smo rekli da gledamo gdje se miču napadačeve ruke. Kreni. Hop, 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 aj. Tako je. Još. Hop, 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 hop. Ej, još. Hop, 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 aj. Tako, odlično, bravo. Treća tehnika je bazirana na rukama i koljenu. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Tako, odlično, bravo. Ako želiš naučiti više ovakvih tehnika i znati se obraniti od bilo kojeg napadača, dođi u Zagreb Muay Thai, upiši se i treniraj s nama.